Dodatna informacija vidljiva unutar izvještaja je stanje brojčanika, točnije broj kilometara sa brojčanika u vozilu. Za stalan prikaz i automatsko ažuriranje stanja brojčanika unutar izvještaja potrebno je unijeti početno stanje brojčanika za vozilo. To mogu učiniti tako da unutar back-office funkcionalnosti odaberem željeno vozilo. Kliknem na tipku očitanja i u trenu se otvara prozor sa svim unosima za to vozilo. Za dodavanje novog očitanja kliknem na opciju Dodaj novo očitanje, zatim unesem trenutačan broj kilometara sa brojčanika u vozilu, datum i vrijeme te kliknem Prihvati. Uneseno stanje se automatski registrira i vidljivo je unutar izvještaja. Nakon ručnog unosa stanja brojčanika, sustav unutar izvještaja sam ažurira stanje brojčanika na temelju ostvarenog kretanja vozila u realnom vremenu.